Vjernici su poravili na liturgiju. Jutro sam došla zbog liturgije i zbog litije. Ne može ono što je lažno, što je karikatura, što je obmana, ne može ono što vodi u smrt i uništenje, ne može ono biti simbol ljudskog dostojanstva i ljudske pravde i ljudskih prava. Nakon 3 sata u hramu krenula je litija, posvećena, kako su zamislili u mitropoliji, crnogorskoj časti i obrazu, svetinji braka i rađanju djece, 6 dana nakon poduričke parade ponosa. Brak, porodica, sve ono što je normalno. Inače, ono što je bilo, to nema pameti. I pridružujemo se, i crkva jeste zato da u narodu, jeste da pokaže, a ne da pasivno gleda. Glavno je rađanje djece, to je najvažnije. Brk Crnogorce, da je nekad neko takao, samo je mogao da izgubi glavu, jer je to bio i čas i ponos, rađanje i umnožavanje. To je jedini spas ovome narodu, da ovaj narod krene pravim putem, a krenut će ako Bog da. Nakon milenijuma, Njegoševe i ulice Slobode, vjernici su prošli Blažo most i bulevarom se uputili u hram, gdje se mitropolit obratio okupljenima. Da se rađemo nova vjeća. Bez vjeće, mrtav je grad, mrtva je zemlja, mrtav je narod. Indirektno pominjući paradu ponosa, Amfilohije je nazvao grijehom koji je zagadio grad. Samo ona djeca koja postanu djeca Božja, to su prava istinska djeca. A djeca Božja mogu postati samo ona djeca koja se čuvaju svakoga grijeha, vidljivoga i nevidljivoga, i koja se očišćuju i osvećuju, očišćuju oskrnavljenosti bilo kojim grijehom, pa i onim grijehom kojim je ovih dana zagađen ovaj grad. Očišćuju se i osvećuju se da bi bila istinska djeca Božja. Litija uči s jutrašnje svete petke završena je oko 1 sat, kada su vjernici počeli da se razilaze.